Hrvatska je veliki uvoznik rezanoga cvijeća, no da se cvijeće može izvoziti potvrđuje primjer iz bjelovarskog kraja. U Nizozemsku već nekoliko godina odlaze božuri, ili kako ih u tom kraju zovu trojačke ruže. Gotovo 50.000 božura iz ovih plastenika iz otvorenog uzgoja u Kovačevcu na imanju obitelji Ledinski završit će na burzi cvijeća u Amsterdamu. Posao koji je počeo slučajno proširio se na gotovo hektar i najveći dio odlazi u Nizozemsku. Baš su neki dan bili trojica naših kupaca koji su došli obići da vide kakvom stanju jesu božuri. Ove godine su dosta ranije došli nego što je to kod njih, jer je sezona ranija i zadovoljni su sa kvalitetom, jer su božari imaju visinu i krupnoću i postići vjerojatno onda i bolju cijenu na burzi. Ovih dana počela je berba u plastenicima, a poslije će se nastaviti na otvorenome. Ove godine nam je berba došla malo ranije, ali evo, mi smo je spremno dočekali i evo, berba je u tijeku i po kišnim vremenskim uvjetima, ali napreduje. Ne beru se svi, već samo zreli cvjetovi kako bi što kvalitetniji došli u Nizozemsku. Za izbirljive kupce ima ovdje nekoliko sorti. Imamo jednu sortu novu, oni se zovu korali. Oni su specifični po tome što mijenjaju boju. Znači kad se pup krene rastvarati bude crven, postaje crvena ruža pa prelazi u naranđastu i sa vremenom prelazi u bijelu i tad je gotovo. Znači u roku od tjedan dana on promijeni 3 boje. Božur je trajnica, ima vijek do 20 godina. Ovogodišnji je urod bogat i kvalitetan jer nije bilo mraza. Na dan se ubere od 1000 do 2000 cvjetova, a berba će potrajati oko mjesec dana.